Evo ga. Dakle, rođenje ideje Boga, kognitivni i neuroznanstveni pristupi. U posljednjih nekoliko desetljeća svjedoci smo brojnih znanstvenih istraživanja na temu ljudske religioznosti unutar interdisciplinarnog područja kojega dijele kognitivna znanost, neuroznanost, antropologija te brojne druge znanstvene discipline. E sad, sržno pitanje ovih nastojanja glasi zašto, kada i kako je rođena ideja Boga? U pozadini ovog pitanja stoji uvjerenje kako će odgovor ponuditi konačno naturalističko objašnjenje fenomena ljudske religioznosti. U prvom koraku današnjeg predavanja ukratko ćemo ukazati na motive znanstvenog zanimanja za ljudsku religioznost, potom ćemo iznijeti temeljne ideje metodološke postavke evolucijske kognitivne znanosti o religiji, kao jednog primjera suvremenog naturalističkog objašnjenja ljudske religioznosti. A u zaključku ćemo pokušati ukazati na antropološki i metafizički okvir u kojemu se razvija ovo naturalističko objašnjenje. Stoga, prvi korak. Zašto je ljudska religioznost sve češće tema znanstvenih istraživanja? Na temelju oskudnih materijalnih dokaza pretpostavlja se kako su od početka nama poznatih ljudskih zajednica bili prisutni određeni rituali koji su postupno počeli poprimati religiozna obilježja i ponašanja, što onda ukazuje na postojanje nekog oblika religioznog vjerovanja. E sad, osim u prošlosti, ljudska religioznost i danas je snažno utvrđena činjenica. Prema podacima Pew Research Centra 2015. 84% stanovnika svijeta od 7,3 milijarde izjašnjavalo se vjernicima. Prema projekcijama istog centra, između 2015. i 2060. očekuje se povećanje svjetskog stanovništva za 32%, dakle na nekih 9,6 milijardi ljudi. Ali postotak broja vjernika u budućnosti će također ostati visok, ako ne i veći. Stoga se jasno nameće činjenica da ukoliko znanost želi bolje razumjeti što je to ljudsko biće, ljudska priroda i u čemu se krije ljudska jedinstvenost, onda je religioznost fenomen koji se ne može zaobići. Dakle, ljudska religioznost nije samo prijelazna faza u evoluciji čovječanstva. Ona je sposobnost koja će još dugo biti s nama. Drugi korak. Evolucijski, kognitivni, neuroznanstveni pristup ljudskoj religioznosti. Dakle, brojne znanstvene discipline, kao što smo rekli, zajedničkim snagama, posuđujući uvide, ideje, hipoteze, jedna od drugih, nastoje osmisliti jedinstvenu znanstvenu teoriju o religioznosti i njezinoj evoluciji. Međutim, možemo se složiti s teologom Luisom Oviedom, s kojim smo zajedno nedavno sudjelovali na jednoj konferenciji također organizirano od strane teologije u Ljubljani, kako ova teorija zajednička još nije postavljena, niti se čini da ćemo imati jednu takvu teoriju. Ipak svjedoci smo sve većeg broja empiričkih studija na tu temu. Prema Robinu Dunbaru, pitanja religije i ljudske religioznosti u teorijama evolucijskih biologa bila su zapostavljena još od Darwinova vremena. Međutim, u zadnjih nekoliko desetljeća spomenuta tema ulazi na velika vrata u znanstvena istraživanja, tako da, reći će Dunbar, evolucija pronalazi Boga. Spomenuta istraživanja su pak suočena s kompleksnošću fenomena ljudske religioznosti koja se kroz povijest očituje kroz jedan široki spektar izraženih oblika od primitivnih obrednih rituala do suvremenih religijskih struktura. Zbog toga se i primjenjuje interdisciplinarni pristup i koji onda omogućuje korištenje različitih teorija. I upravo zahvaljujući ovom metodološkom pluralizmu, ogroman je potencijal ovih nastojanja da postave izazove za filozofe, teologe i ostale društveno-humanističke znanosti. Sinergija ovih nastojanja evolucijskih, neuroznanstvenih i kognitivnih trenutno nudi jednu dominirajuću paradigmu i one zajedno razvijaju svoj jezik na poljima koja su kognitivna znanost o religiji, the cognitive science of religion, i evolucijske kognitivna znanost o religiji ili the evolutionary cognitive science of religion. Idemo samo ukratko izložiti što su ove discipline. Što je to, dakle, kognitivna znanost o religiji? Dakle, to je jedno interdisciplinarno nastojanje koje istražuje religiozna vjerovanja i prakse i promatra ih kao proizvode ili posljedice normalnog funkcioniranja ljudskih kognitivnih mehanizama koji obrađuju informacije iz tijela i okoline. Tu sudjeluje nekoliko disciplina, kao što su psihologija, filozofija, religijske studije, lingvistika, neuroznanost, antropologija itd. E sad, tri su glavne pretpostavke kognitivne znanosti o religiji. Prvo, za razliku od ostalih pristupa religioznosti, smatra se da je religioznost posljedica uobičajenih kognitivnih procesa, te da nastaje jako rano u razvoju čovječanstva.
Dio istraživača tvrdi kako nagnuće prema religioznosti nije ovisno o kulturi, što se pokazuje u činjenici da djeca samostalno ili prirodno razvijaju stavove o, na primjer, životu nakon smrti. Također, djeca, pokazala su istraživanja, predmete i događaje u svijetu mogu interpretirati svrhovito i kao rezultate neljudskog djelovanja. Inače su djeca na taj način i nazvana intuitivni teisti. Druga pretpostavka ove discipline jest da kognitivna znanost o religiji smatra kako je objašnjenje religioznosti, kao i ljudske kulture, nužno utemeljeno u kognitivnoj znanosti. Dakle, naglasak je na kognitivnoj predispoziciji za religiozno ponašanje, ali i za prijenos religioznih obrazaca s generacije na generaciju. Religiozna vjerovanja na neki način su odraz ljudskih kognitivnih sposobnosti. Naprimjer, ljudsko vjerovanje u život duše nakon smrti razvija se u suočavanju naših davnih predaka sa smrću drugih ljudi. Pokojnici više nisu tu, ali opet je snažan dojam da i dalje jesu. Tu je njihovo tijelo, javljaju se ljudima u snovima itd. Iz toga naši preci suočeni s tim misterijama, naravno bez iskustva života nakon smrti, kao odgovor postupno razvijaju kognitivne mehanizme za predispoziciju vjerovanja u život nakon smrti. Razvoju religioznih vjerovanja u nadnaravno pridonosi teorija uma, the theory of mind, koja proučava ljudsku sposobnost da na temelju razumijevanja vlastitog mišljenja i ponašanja shvaća mišljenja i ponašanja drugih ljudi. Ista sposobnost bi onda pomogla prema ovim disciplinama razvoju stava kako se može naslutiti mišljenje i ponašanje božanskih bića. Tako će oluja ili suša biti shvaćena kao posljedica božanske ljutnje i kazne. I konačno, treća pretpostavka drži kako su se kognitivni mehanizmi razvili tijekom evolutivnog procesa. Dakle, u temelju ljudske religioznosti jest evolutivna kognitivna arhitektura sa svojim sposobnostima. I tu se sad razvija jedno novo područje, a to je evolucijska kognitivna znanost o religiji. Ovdje na važnosti ima evolucijska neurodinamika, to jest razumijevanje kako razvoj moždanih struktura prati i podržava razvoj kognitivnih struktura i sposobnosti. Kako se ova polja postupno razvijaju, te kako istraživači dolaze iz različitih disciplina, ponekad se naglasak stavlja prvenstveno na biologiju, na primjer religija je nusproizvod ljudske biologije, na primjer prirodne sekcije, ponekad se naglasak stavlja na kulturu, na primjer nužnost kulture za prijenos religioznih obrazaca ponašanja i vjerovanja, a ponekad istraživači kombiniraju oboje, kulturu i biologiju. Evo nekoliko primjera da čisto da vidimo koja su tema i pitanja koja se istražuju na ovim poljima i kako se oni nekad i preklapaju. Na primjer, zašto je u svim religijama prisutno vjerovanje u nadnaravna bića? I sad, odgovori obično idu u dva smjera. Jedan je da se gleda pojedinca. Pojedincu je možda u našim precima bio nužno božansko biće kako bi se suočio sa osobnim tragedijama ili sa vlastitom tjeskobom pred licem smrti. Drugi odgovor pa promatra društvo koje se postupno sve više, bilo sve veće i veće u našoj evolucijskoj prošlosti i nužnost prisutnosti jednog nadnaravnog, moralnog i sveprisutnog Boga koji bi nadgledao društvene odnose i da li se zakoni poštuju i onda kažnjava one koji ne poštuju zakone i čini se prema tim teorijama da bi onda ta društva bila snažnija, imale bolje šanse za preživljavanje nasuprot drugih društava koji nisu imale takve božanska vjerovanja. Važnost religije za razvoj društva ističe i spomenuti Dunbar, koji tvrdi kako je religija u vremenu najranijih etapa ljudske evolucije bila takozvano društveno ljepilo koje je učvršćivalo manje zajednice, 100 do 200 pripadnika. Dakle, zašto? Tijekom određenih religioznih ponašanja, pjevanje, plesi, trans, pričanje, priča itd. aktiviraju se enzimi i neuroprijenosnici endorfini koji onda pojačavaju osjećaj vezanosti među članovima te skupine i tako imaju središnju ulogu u društvenom vezivanju ljudi. Dunbar pretpostavlja kako su religije šamanskog oblika evoluirale između pojave arhaičnih ljudi Homo heidelbergensisa i Homo neanderthalensisa prije oko 500.000 godina i s druge strane pojave anatomski modernih ljudi Homo sapiens prije oko 200.000 godina. Prema Dunbaru, konačni proces preobrazbe od šamanskog tipa religije do religije s osmišljenim sustavom vjerovanja i teologijom odvijao se tijekom neolitske revolucije tamo negdje prije 8 do 10.000 godina kada ljudi postaju živjeti u stalnim naseobinama. Bitno za reći je da je dugi proces evolucije religije pratio i proces razvoja moždanih struktura koji je omogućio sposobnost mentalizacije i apstraktne misli, pa tako onda i na religioznom području.
Međutim, vratimo se sad na još dodatna pitanja i teme koja se istražuju na ovim disciplinama. Na primjer, je li se vjera u nadnaravna bića razvila iz kognitivnog mehanizma koji se još naziva Hypersensitive Agency Detection Device, koji razvio Barrett, Justin Barrett. Naime, riječ je o mehanizmu preosjetljivosti na podražaj iz okoline, koji iste te podražaje dovodi u uzročnu vezu s nekim bićem. To je bitno. Naime, naši preci su imali bolje šanse za preživjeti ako su šuškanje u obližnjem grmu shvaćali ozbiljno kao posljedicu nekog opasnog grabežljivca, nego ako bi odmahnuli rukom i rekli to je samo vjetar, to nije ništa opasno. Još tri se postavlja... A, super. Stoga se postavlja pitanje je li zbog potrebe osmišljavanja nužnog uzroka velikih prirodnih događaja kao što su poplave, sunca, oluje, spomenuti kognitivni mehanizam bio bitan moment rođenja i razvoja ideje Boga. Pa se potom postavljaju pitanja o važnosti religije u evoluciji naše vrste kroz perspektivu reproduktivne koristi, poput spolnog odabira ili povećanje šansi za privlačenje partnera. Potom se istražuje zašto su bitni rituali u kojima sudjeluje pojedinac, a koji mogu biti štetni za onoga koji sudjeluje i što time sudionik poručuje svojoj grupi. A potom pitanja zašto se religiozna uvjerenja lako prenose na druge ljude. Je li zbog toga što su upečatljiva i lako se pamte, jer ih odlikuje takozvana minimalna kontraintuitivnost. Na primjer, dušu pokojnika zamišljamo gotovo istu kao i pokojnika samog, ali bez tijela, zbog čega on prolazi kroz zidov. Dakle, to je gotovo identično, ali ima to nešto minimalno što je drugačije. I možemo na zaključak. Svi znanstveni poduhvati u gore spomenutim područjima razumiju ljudsko biće kao jednu sumu evoluiranih bioloških i psiholoških mehanizama u snažnoj uzročnoj vezi s okolinom i kulturom. Stoga svaki proces ili mehanizam u ljudskom tijelu, umu, mozgu ima određenu cijenu vlastite egzistencije i tu cijenu treba objasniti utilitarnom svrhom, dajući tako opravdanje za njegovo postojanje. U okviru ovog redukcionističkog načina razmišljanja o ljudskom biću, religija i religiozno ponašanje također moraju imati neku utilitarnu svrhu koja objašnjava njihovu snažnu prisutnost tijekom povijesti čovječanstva. Većina hipoteza i teorija na polju kognitivne znanosti o religiji i evolucijske kognitivne znanosti o religiji priznaje bitnu ulogu religije u našoj evolucijskoj povijesti. Za njih je pak religija morala imati neku selektivnu prednost za one jedinice, skupine ili društva koji su je prakticirali. I ovo je njihov odgovor na pitanje zašto smo religiozna bića. Ideja Boga je rođena kako bismo se snašli i preživjeli u nemilosrdnom svijetu. S obzirom na to da je prirodno nastala, evoluirala i održala se, smatra se kako nema potrebe ljudsku religioznost dodatno objašnjavati nad prirodnim elementima. Drugim riječima, čovjek je religiozan zbog svog evoluiranog kognitivnog sklopa. E sad, ukoliko se osvrnemo na društveno-humanističku tradiciju Hume, Lessing, Comte, Druhan i tako dalje, ovaj ponuđen odgovor i nije baš velika novost, ali zahvaljujući svojim empirijskim studijama svakako nudi jednu novu svježinu i izazov za filozofe i teologe. Hvala na vremenu i na pozornosti.